Za dobro kadriran intervju treba se pridržavati nekoliko pravila. Kamera treba biti postavljena u razini očiju sugovornika. Po potrebi se može pomicati gore ili dolje. Isto tako, bitno je korištenje pravila trećine. Sugovornik treba biti smješten lijevo ili desno od centra kadra. Treba izbjegavati pogrešno kadrirane kadrove, na primjer nedostatak prostora za pogled, te da oči nisu u gornjoj trećini, nego vrlo nisko. Treba izbjegavati snimanje sugovornika ispred prozora, jer zbog previše svjetla koje dolazi izvana, sugovornikovo lice neće doći do izražaja i bit će pretamno. Za dobar kadar soba treba biti dobro osvjetljena. Također, sugovornik ne bi smio gledati u kameru jer to može uznemiriti gledatelja. Kao zadnje pravilo, istaknula bi da je poželjno sugovornika što više udaljiti od pozadine i što više približiti kameri.